2010. godine. Zašto kažem 2010. i zašto kažem rano proljeće? Jer se nalazimo u prostorijama Kluba hrvatskih književnika u Puli, koje je sjedište Istarskog ogranka Društva hrvatskih književnika i časopisa Nova Istra, časopis za književnost, kulturološke i društvene teme. Razgovaramo sa književnikom i znanstvenikom doktorom Stjepanom Vukušićem. Dobar vam dan, Stjepane, u ovome našem domu, književnom Klubu hrvatskih književnika u Puli. Ja bih za početak samo naveo slijedom knjige kojih je autor naš današnji sugovornik, dr. Stjepan Vukušić. To su dakle Burogan, Da život ne pogaziš, Svijet pod listincem, Usporedbe dvaju novoštokavskih naglašavanja Stiniškog i Dančićeva, Uskraćene blagosti, Nacrt hrvatske naglasne norme na osnovi zapadnog dijalekta, Iznad peljena, Podgorski vjetar, Duh u kamenu, Zvijezde nad Gočanom ili Gočanom, neki kažu s obzirom na područje, Admiral, Za mlade svih godina, Tuđin među svojima, Naglasak u hrvatskom književnom jeziku i Za Marskom usprkos. Neke su knjige izašle u nekoliko izdanja, to nisam posebno naglasio. Mi ćemo razgovarajući o ovim knjigama zapravo nekako, ako tako mogu reći, prošetati kroz ili putem, tokovima vašega života i vašega stvaralaštva. Nekako, mislim da je bilo zgodno početi medias res. Dakle, rekao sam da smo 1990. osnovali Istarsko ogranko hrvatskih književnika. To je jedna od grana hrvatskog književnog stabla, 7 ili 8 već danas ogranaka izvan Zagreba, gdje je naša središnjica. Pa me zanima kako su vam sjećani ti dani. Što je tada, a što za vas danas znači uopće postojanje ove organizirane književničke udruge u Puli i Istri? Osobito u svjetlu razdoblja kada je nismo imali, dakle 60-ih, 70-ih pa i 80-ih godina, a jesmo imali književnike kao što znamo. Spomenite neke svoje kolege iz tih vremena, oni su danas još uvijek aktivni, neki nažalost pokojni. Živo ste djelovali i zasebno onih godina, dakle bez toga na neki način krova koji se zove ogranak, odnosno danas je Klub hrvatskih književnika. Živo ste djelovali zasebno i unutar postojećih časopisa, osobito iza svog Mozaika i Istre. Jedna kratka usporedba tih vremena s današnjima. Mogu reći da sam sam doživljavao tako prije, da bi iz središta kulturnog iz Zagreba trebale zrake obuhvatiti cijeli prostor nacionalni, cijeli hrvatski prostor. Isto tako primati sve pobude. S tom sviješću, evo, trajalo se i živjelo, mislim, više godina, a da nije bilo odgovora na to. Ogranak Društva hrvatskih književnika, Istarski ogranak je bio odgovor na to. Na ta očekivanja, na ta spoznavanja, na ta doživljavanja književnog života u nas i književnosti prave, istinske, da nema komunikacije dovoljno. Od tada je ona uspostavljena i od tada ona živi. Prije smo imali, dakako, Istarski mozaik, imali smo i Istru, ali nismo imali takve poveznice žive. Nije bilo, dakle, institut, oblik ustanove povezan institucionalno naš prostor književni i središnji književni prostor. Od tada se osnovilo to naš ogranak, udovoljeno jednoj dubokoj potrebi da se književni život na neki način fokusira u središnjici sav cijeli prostor hrvatski književni, a isto tako da se može izravno komunicirati sa središnjicom, sa središnjim
sa događajnicom onom dnevnom, a i s onim bitnim događajima koji su trajne vrijednosti. Mislite li da smo spretni, kako već povezali na neki način umrežili i te starije naraštaje, mlađe i poetički, generacijski? I da, Nova Istra u tom je presudno zaokret. Ne kažem to zato da bih ičemu i drugom ugodio, ali to je istina. To je istina da je Nova Istra na neki način jedna nova, na više razini poveznica s književnim tijekovima cijelog prostora našega nacionalnog i isto tako izraz zavičajnosti. Prema tome mislim da je kvalitativni skok. Do tada su to bile ovako pojedinačne inicijative, pa onda pojedinci, pa i pojedinačna izdanja i tako dalje, ali ovo je doista jedno vrijeme od kako je ogranak osnovan. Življih doticaja, neusporedivo življih doticaja sa cijelinom koja generira taj naš književni smisao i broj knjiga tiskanih od tada, a i ja zapravo moram reći, izraziti ovdje trenutno i svoje divljenje da je to mogao netko nositi, a upravo mislim da sugovornik moj to ponio sve te godine gdje je sigurno bilo mnogo napora i sabiranja unutarnje i obziranja na sve šire obzore da bi se moglo osmisliti pa da naš prostor bude jedna, mislim, od živih mjesta u hrvatskoj književnosti. Stjepane, ako je svatko ono što je bio u svojim najboljim trenucima, da vas parafraziram iz druga konteksta, što biste rekli o Stjepanu Vukušiću danas, nakon tolikih objavljenih knjiga, spomenutih, jest li prvenstveno pjesnik, ili jezikoslovac, akcentolog, ili esejist, ili prozaik, bez obzira na to koliko se u vas lirsko i prozno stapalo i prožimalo? Što biste rekli? Mislim da u osnovi da zapravo po temeljnoj svojoj intenciji, po temeljnom svom životnom doživljaju svijeta, da sam prije svega književnik. Ako što jesam. A znanstvenik onda po sudbini u tom smislu što je u Tone Peruško otvorio meni osobno podlogu jednu da mogu najprije stručno zaživjeti, a onda na temelju te stručnosti i znanstveno. Dakle, to je donio više izvanjski život, kao što to i biva zapravo, Ustanova je tu su ljudi pojedinci i onda tu nešto kreće iznutra. Energije se skupljaju i usmjeravaju na nešto. I tako onda dolazi i do nekih rezultata koji su opipljivi. Tako se nadam da naš fakultet spoje tu bio između književnog dara, realizacije i znanstvenog jednoga i napredovanja i profiliranja. Teško je to, znate, staviti jednu crtu, razdjelnicu. Ja mislim da je to sve jedna cijelina. In ultima linea, to je sve jedna cijelina, ali moj prvotni osjećaj jest da sam išao za književnošću, a ne za književnosti, a ne za znanstvenim očitovanjem, pojmovnom mišljenju, strogo pojmovnom, da bih se bavio jednim točno određenim metajezikom neke struke, konkretno ovdje jezikoslovlja. Sretna je okolnost ta da sam, za mene osobno možda samo, da sam, kao što rekao, došao u te okolnosti
da se mogla aktualizirati težnje da se sredi hrvatska naglasna norma. I govorimo o stručno-znanstvenom dijelu. Da se ona sredi, i mislim da je sređena u ovoj knjizi ovdje, da je ona sređena, naime da je sređena, da je postavljena na sigurne temelje. Nažalost, nije bilo dovoljno razumijevanja i to tamo gdje se to razumijevanje moglo očekivati. U početnim koracima bilo je razumijevanja i u razvojnim tijekovima također, ali za cjelinu kao da je to nastavljeno zapravo. Ne kao da je, ne bih htio govoriti podrobnije o toj zajednici, ali je nastala i tako da s tim, mislim, dijelom bih mogao i nekako na toj točki zaključiti. Sama činjenica da sam prvi svoj knjižni rad objavio 53. godine, a prvi stručno-znanstveni 74. Nešto govori. Da nešto govori 20 i nego jedna godina za neka. Prema tome, ovo je po okolnostima, a ovo je po, mislim, nekoj, da kažemo, situacija verbo, da kažemo po nekoj, recimo, ljudskoj izvornosti. Poziv. Ako nije previše. Ako nije previše rečeno, da. Da, prije smo, odnosno vi ste uputili na knjigu Naglasak u hrvatskom knjižnom jeziku, kad smo govorili o problematici akcentuacije encikologije, koje ste knjize zapravo su autor sa kolegama Zoričićem i Marijom Vukašić-Raseli. Vratit ćemo se sada na prve početke, ako se tako može reći, možemo li smiriti se, pa ćemo vidjeti. Kako je bilo vaše najranije djetinjstvo? Gdje? Dugo se poznajemo, ali eto i meni bi neke stvari bile nove, rado bih ih čuo pa i za javnost. Recite nam nešto o svojoj primarnoj obitelji, o njihovom životu, navikama, svome odgoju u okrilju te izvorne, da kažu, najtoplije zajednice, od koje, ako smo u njoj sretni, pa i kad nismo, tijekom života kao da se nikad poslije ne odvajamo, kao da se ne udaljimo. Tako mi se čini protijekom godina. Meni posebno. Možda bih počeo s ovim da mi se čini da sam u većini slučajeva na neke životne odredišta malo kasnije stigao nego što bi to bilo da je sve teklo obično. Tako sam, na primjer, u pučku školu krenuo 3 mjeseca kasnije. I kao u groznici za 6 mjeseci završio prvi razred s pohvalnicom u rukama i čudio sam se kako to da moj susjed, koji je za mene bio veliki autoritet ili devetke, znao pisati puno bolje nego ja, dok nisam znao ni jednu crtu pravo povući, mislio da je on trebao dobiti tu pohvalnicu. A eto tako, dakle, zakašnjenje, mislim, ovdje možda poanta na zakašnjenju. Pa drugo zakašnjenje je bilo također polazak u gimnaziju. Ja sam pošao u gimnaziju za 13,5 godina. I to je rat spriječio malo onaj početak. Sad, bilo toga početka, da nije bilo onako kako je bilo, pitanje je. Jer iz moga kraja prvotnog zavičaja, tako da ima zapravo 2 zavičaja, onaj prvi i ovaj drugi, to je dakle to vrijeme zakašnjenja. Opet zakašnjenje jedno. Na studij sam se upisao sa 21 godinu. A vi pitate za prve ambijente. Mislim da je krajolik mi je bio najveća životna radost i najveće nadahnuće. Krajolik. Činilo mi se koji put da moji roditelji
Ko su bili vam? Ne mogu još vidjeti. Ko su? Nikola i Lucija. Čime se se Nikola bavili? i Imate Lucija. li braća, sestara? Dvije sestre imam. Imam dvije sestre, one žive u Rijeci. Imaju već djecu, unuke i praunuke, tako da je. Vi ste najmlađi? Ja sam srednji. Sestre vam se zovu kako? Dragica, starija sestra i mlađa Marija. Čime se bavili? Sad su ne čime su se bavili? Domaćice su one, domaćice. A roditelji? Roditelj moj otac je bio lugar, dakle čuva šume, a vi kažete prvi ambijent. A prvi ambijent su bile Velebitske planine. Od mora na području Stinice, pa sve do najviših, recimo do Zavižana, do Šatorine, do velikog Alana, Alančića. I to se hodalo po šumskim putima i tu se čobanilo do 13,5 godina, a poslije toga Senjski Oregovićanom, biskupa Ožegovića. Tu je bila i gimnazija i dom, i naš dom. I tu je zapravo počeo dodir s knjigom, sa svijetom knjige. Mnogo je vašeg prvog zavječaja, zapravo vaše literature. Da, jest. I poeziji i prozi. Jest. Pa spomenuli ste prvo početke školovanja, znači rođeni su u Stinici, kod Jablanca, znači kod Velebita. Jablanca, ne, hvala lijepo. Da, mnogo kaže Jablanca. Jablanca. Evo nešto sam naučio, da pače. Pa u Senju, znači Senj kao malo urbano gnijezdo, dosta udaljeno od većih središta prvih, imamo se da strane Rijeka, s druge Zadra. Na različitih tih moćnih elemenata, o čemu ste rekli, planine i mora, rodno mjesto i obitavalište mnogih velikih imena hrvatske književnosti i kulture, tijekom povijesti. Zašto je tomu tako? Evo, napravite neka imena i prokomentirajte malo ako možete. O Senju kao žarištu, kao kulturnoj sredini, o značenju, njegovu povijesti, i po osobama i načinu. Znate, Senj je bio nedosuđeno veliko mjesto sjevernog hrvatskog primorja. Zapravo, onda kad smo imali samo predgrađe rijeke, znači Sušak, a Sušak nije u povijesti toliko participirao, ali Senj sam po sebi je bio približište, on je bio na samom limesu, na onoj liniji uz more, odakle je počela ona, sve do mađarske granice se branilo od turskih najezda. I Senj je put bio uskoka i prebjega i tako dalje, i ljudi su tamo se korijenio život, tamo se korijenila obrana. A onda je na kraju 90-ih godina krajem 15. stoljeća i tiskara bila prva. A onda velika imena su bila, dakako, to je teško ad hoc ovako išta reći sustavno, ali velika imena jesu prije svega Kranjčević, pa onda Novic, Novak, Silvestar Mirganić, Novak, pa onda Pavo Riter-Vitezović, a i prve inkunabule su prvotisci, da. I Senj je zapravo jedna živa povijest. I Senj je, kad vidite tamo, sve što je izgrađeno, to je nije nema slojevitost nastanka, nego je to sve domaće. Je kvalitetno bila gimnazija tada u vaše vrijeme? A gimnazija Senjska je bila poznata, bila je na glasu. Ona je 1839.
Kredula. A u njoj su bili i otočani, i Primorci, i Ličani, pa i gore dalje se prema Karlovcu, sve s tih krajeva slijevali se u Senjsku gimnaziju. Dakle, i nekako završeno ste bili usmjereni najprije na grad Senj, pa zatim ste na kraju Daman, ste još pripadnik i Senjskog knjižnog kruga koji nije beznačajni, nema ni u današnje naše vrijeme. Zatim slijedi profesora u Krku, na Krku, jel? Da. Kako su sjećani na to vrijeme, imali tragova toga razdoblja vašeg života, primjerice u znamenitim uskraćenim blagostima vašem domu? Pa tamo, mislim, tamo je zapravo kao ishodište, jedno ishodište u jednu retroaktivnu, zapravo jedan polazak s tog punkta do samih izvora. I to je, dakle, ishodište bilo za baš taj knjigu. Uskraćene blagosti, nekoliko ste godina predavali? 7 godina sam bio, 7 godina. Nakon toga, sredinom 60-ih, uopće kako ste dospjeli u Istru, Pulu, svoj drugi zavičaj? Pa, evo da nas volio bih da u odgovoru na to pitanje, da nas se prisjetite. Imam jedno, mislim da živi trenutak je taj da je Tone Peruško prepoznao po molbi. Nešto od svoga jezika i nešto od svog iskustva. I na tu molbu koju sam uputio njemu stigao je pozitivan odgovor da se otvara mjesto za hrvatski jezik i književnost, hrvatski jezik i za hrvatsku književnost, ali profesorica Ivezić već bila utemeljena tamo, to je njezino bilo, njezino područje i onda jasno jezik je ostao slobodno područje i ja sam do svoju sreću to ne prihvatio, nego bio vrlo sretan da mi se to ukazalo, takva prilika. I evo, tu je taj početak jedne nove razine, jedne nove mogućnosti. Dolazak u Pulu značio dolazak u grad koji ima časopis, koji ima novine, koji ima visoku školu, koji ima određen broj ljudi koji su afirmirani već u kulturnom ambijentu i na razini najširih naših napora, na primjer Tone Peruško. Zanimljivo je to bilo 1964 ili 65? Imali ste stalno zaposlenje u Krku na Krku ili ste nezadovoljni bili pozicijom tamo pa ste se javno natječaj pulski? Tamo, znate, ja sam osjećao da bi mogao nekamo drugamo. Bilo je malo pretjesno. Krk je bio malo pretjesan za ono sve što se htjelo i željelo. I sretna okolnost je bila ta, ja mislim da nigdje ne bih tako sretno proživio svoj vijek, niti u pogledu blagosti ljudi ili klimatske blagosti ili blizine ipak, odakle se vidi opet, ako hoćemo, evo, sam modernu Medulin pa vidim Velegorje, a s Velegorja vidim Učku, po svoj prozor vidim Učku, prema tome jedan svijet cijelina jedna i tako dalje. Nigdje ne bi to proživio tako sretno. Kao da je malo mjesta, znate. Čovjek spozna u životu da je zapravo jako malo mjesta, kao što je i svemirski čovjek samo 2-3 metra iznad zemlje. Sve drugo treba velika tehnika i tehnologija. Dakle, između zemlje i sunca čovjek
između zemlje i sunca, tako i malo mjesta recimo da je ovaj čovjek otišao u Dalmaciju, to znači kao neki povratak, ali zanimljivo je da su sve selitbe i ovamo, Rovinjski krug i Porečki krug i Puljski krug, uvijek na sjeverozapad. Na sjeverozapad, a na jugoistok se ne vraća, više ne znam zašto. Da, to je povijesno, to su povijesni smjerovi kretanja, takvih migracija i trajnih i vječnih zapravo. Je. Možete se prisjetiti ljudi, recimo, posebno pogledu razlog sam normalno pojava Tone Peruška, međutim, možete se prisjetiti ljudi s kojima ste dogovorili na početku, surađivali, osobito mislim na ozračju na tadašnjoj pedagoškoj akademiji. Naravno, i vi kao moj profesor, ili ste mi uvijek u pameti kad se sjetim te institucije i radovi lijepo provedenih 2 godina na toj visokoj školi, posebice i vidjeti spomenute pokojne, poput profesor Buraković, još uvijek, hvala Bogu, u snazi profesor Petrić, itd. To su oni moji ljudi kojih se ja rado i uvijek prisjetim iz svoga iskustva. Možete li vi ukratko reći kakav je to ambijent, je li bio poticajan, je li se debatiralo, razgovaralo, kakav je odnos, to su 100.000 studenta, ste zapravo ispitivali, predavali ste i prenijeli tolika znanja tolikim ljudima, ovo je podneblje i šire, nije to bila jedna zatvorena institucija samo za pulske ili istarske studente. Za mene osobno bio je to pravi preporod stići u put, gdje je to sve bilo drugačije. Kako je bila Pula do vremena, i ta visoka škola u kontekstu grada i grada općenito, odnosno današnje vreme, recimo. Da. A Pula tog vremena bila je sabranija nekako nego danas. Puno sabranija. I čini se da je to bilo ono vrijeme kada je upravo velika generacija istarskih intelektualaca zauzimala mjesta u životu. Pa je bitna mjesta u društvu. Bitna mjesta u životu grada. U društvu funkcionalno je se postavljala i to je vrijeme bilo nekako, čovjek je čovjeku bio na neki način možda neko malo je se bilo nekako sabranije, fokusirano na određena mjesta i bliže nekako. A ljudi su nosili neke energije tada nosili su neke energije koje su se očitovali upravo tako kako se jesu očitovali. Recite mi za kolajnu, dakle, ediciju, možda čista kroz stoljeća, priredili ste sve u svome vremenu. To je knjiga publicističkih i stručnih tekstova i tako dalje, je Tone Peruška, spomenuto ga više puta. Ne bih da se prisjetite toga čovjeka što značajne figure u vašem životu, jednoga zapravo od velikih imena iz plejade, danas pomalo zaboravljenih Istrana, onih međuratnih emigranata pod fašizmom, jel? To je jedna od perjanica je bio Tone Peruška. Tone Peruško je bio čovjek širokog formata. Bio je čovjek koji je stekao veliko životno iskustvo. Živio u vremenima koja nisu bila laka. I on je bio na kraju krajeva i ministar, a osim toga on je napisao specijalnu didaktiku hrvatskog književnog jezika ili hrvatskog o imenu, da ne bismo previše. On je bio poznat u svim našim prostorima bivše države. On je bio, njegova specijalna didaktika je tako široko zahvatila i sam po sebi je bio čovjek koji je uvijek nešto htio novo i više. I bilo je ugodno njega sresti i s njim razgovarati, jer je brzo opažao stvari, znao pravu mjeru stvarima.
na toj knjizi o Peruškom angažirao vas je, odnosno Peruškoj knjizi, angažirao vas je glavni urednik spomenute edicije, također registarski velikan Zvane Črnja. Evo ćemo 90 obljetnicu držanja obilježnika ove jeseni, a uskoro je 20 njegove smrti. Dakle, vaše sjećanje na Črnju i suradnju s njim. Mislim da je poživio još koju godinu, mislim da bi 90. u Istri, barem ovo bilo, kada se bilo sasvim drugčiji, dakle, i pitam, ovako koncipiram pitanje. Kad je Črnja govorio na skupovima, svi su očekivali što će reći i uvijek su vjerovali da će reći nešto presudno važno. I on je to presudno važno i znao reći. I on je bio kao neki fokus ljudima, jedan uspon duhovnosti, životne, kako bih rekao, očekivanje da će se životne nade ispuniti na duhovnom polju, ne specifični, književno, znanstvene i stručne. I on je skupljao zaista u sebi sve što je mogao skupiti od tog svijeta i taj svijet je prema njemu težio. Tako sam ga doživljavao kao istinskog književnika i kulturnog radnika i čovjeka koji je bio vrlo nosiv. Da, govorimo o vremenu konca 60-ih, osnovu Čarskog sabora, što je njegovo čelo na neki način, a i koncu 70-ih kad je pokrenuta edicija Istra kroz stoljeće. Sada bih malo se vratio na vaše knjige, ranije spomenute. Evo, koliko je stvarno Stjepana Vukušića recimo u Franji Josipovu, u Podorskom vjetru, ili Josipovu, ili Marku Velincu, Usrećnoj blagosti, ili Luciju Subaru, Duhu Kamenu. Znam da je pitanje Klik Škakivo i Verantera dosta slizat za autora, ali mene bi to zanimalo da mi pokušate ukratko iz svoje vizure autorske reći nešto o tom. Jer sam, kao čitatelj sam to, naravno, nije bilo teško prepoznao zapravo tu izravnu, gotovo najizravniju vezu. Pa znate, in ultima linea, cijeli opus nekoga pisa, kako mogu reći, jest zapravo njegova najšira biografija. Nema dvojbe, ako je što živo tamo, moramo je proći kroz, kako bih rekao to, moralo je proći kroz najbolji trenutak življenja, duhovnog življenja samog autora. To znači, ako on nije imao iskustvo srodno tome, pa to nije zaživjelo posebno i kao vrijednost jezikotvorna, kao da je oživjelo i ponijelo autora da upravo tako treba to reći, onda teško da bi se moglo išta živo naći među recima. Evo imam u rukama vašu knjigu Usrećna blagost, jer spomenutu, dakle, u početkom 80-ih ili 82. pri Istarskoj nakladi, jedne kuće koje više nema, nažalost. A po razgovorima malo je o zabrani, pogromu, možemo reći, ranih 80-ih koji je izazvala pojava ovoga romana, proskribirano, kako je u recenziji napisao Kostića Bertoša, zašto i čemu. Evo, ja bih malo možda prokomentirao nešto što vas ne obvezuje na komentar, ali i danas neki doušnici, izvršitelji iz tih vremena, kad se živjelo uvjetno, kako sam napisao jednom tekstu o toj knjizi, tih danih 80-ih, a iz prve ruke znali da se sredinom 80-ih još uvijek nije smjelo u Hrvatskoj pisati o toj knjizi. Jer smo se pomaknuli u tom smislu u ovoj sredini. Ne govorimo o demokratskim promjenama, da u 90-ih smo se pomaknuli i uvijek isto vrijeme i
jer su na dijelu uvijek isti, slični ili jednaki odnosi među ljudima, interesi. Da. A u svezi sa cijelom pričom o knjige koja je zapravo izazvala takvu buru na dobre dobrote, ja bih rekao, i autora i vrijedne, i visoko vrijedne literature. Vidite. Ona opreka koju autor ove knjige nije mogao više podnijeti, ona opreka je životna i povijesna istina. I tu sam knjigu dugo pisao. Počeo već 66. Zapravo 65. već, dijelom malo 66. a izašao je 82. Znači 16-17 godina. Ko je takva opreci riječ što je procjenio čiti ispred? Opreka, misli reći opreka. Opreka to je bio jedan totalitarni poredak pri kojem čovjek nije mogao doći do daha, ni minimalna daha. I to se kod ovog autora ove knjige pounutarnjilo. Toliko da bi ostao zdrav, relativno zdrav, da je tu knjigu mora napisati. I nije neobično nikada autor ove knjige što je takva povijest bila kakva je bila. Manje više nju poznamo ili sjećamo i možemo o njoj čitati ili slično. Mnogi su je proživjeli na svojim vlastitim tkivima. I to nije ništa neobično. Neobično je meni za ovu knjigu što ona zapravo još i danas postoji samo kao slučaj. I to kod nas ovdje, što ta knjiga uopće nije zaživjela u hrvatskoj književnosti kao knjiga. Zato što je stavljena u neki kontekst u svijestima mnogih naših i kritike, i struke, i znanosti o knjiženju, sve. Koliko kritike još uvijek ima, uopće ima kod nas? Ako je igdje primljena, ako je igdje bila moguća, to je moguće bila ovdje. Ovdje je bila moguća. Drugdje bi autor bio sagorio. Samo da je bio, recimo, 100 kilometara ovdje dalje. Ja se slažem, da. A vidite, ali kako je, mene zanima, prije svega sad više ne zanima ovo sam ja odživio, da tako kažem, sve ono stvarnosno i totalitarno. Što reći, nije vrijeme za nje da postane knjižno povijesnom činjenicom, nego da bude estetski jednostavno promotrena i smještena u onaj prostor i na ono mjesto kamo pripada. To je ovdje u Istri, u Puli, i u Puli i Istri, to je uzeta kao knjiga, kao događaj, kao književni čin. A općenito u hrvatskoj književnosti spomenuta ponegdje jest i tako dalje, na primjer u Nemčevoj povijesti hrvatskog romana, u jednom pozitivnom ozračju, ali to je ipak samo to. To je dodirnuto. To je priča o knjižnoj kritici, knjižnoj povijesti, knjižnoj povijesti. Danas u Hrvata, koja još uvijek zapravo rijetko koji, možda da ovih mlađih koliko ih ima, da jednostavno vidici Vidogor ne seže jako daleko preko Save. Tako da je u tom smislu se možemo složiti. I inače mislim da dobar je trenutak, i to bih želio reći kad ste vi prije, s obzirom na djela koja ćemo nešto govoriti, na knjige koje su izdavali, na knjižno iskustvo, na rukopis književni, pjesnički prostor, slistički i tako dalje, prevođeni ste i prevodili ste u manje mjere. Mislim da je preskromna recepcija knjižno-kritička vašega djela. To nije samo slučaj Ustašnih glavnosti, nego i nekih drugih. Ali znate da to može biti da je ishodište ovdje. Da je ovdje ishodište. Jer recipiralo se to ovako, to je njihova stvar unutar nekoga kruga. Unutar nekog kruga, to je njihova stvar i nije se uopće recipiralo. Nije bilo recepcije prave, nikakve, a osim toga ovdje isto u ovom krugu bilo je nekih
nekoliko jako malo, to su bile krajnje iznimke, koji su isto popivali knjigu. Da. Na razini kvazi duhovnosti, na razini to Bože. I to su primili oni onda u one časopise koji su rezali sve što bi kod nas bilo malo slobodnije kazano. Prema tome, ovo što ste rekli, isto recepcija općenito, sve jedno je. Čini se da je to sudbinski za neke stvari, neke pojave. Vi ste kao književni znalac i kao književnik prije svega i kao književni znalac upoznali sigurno takvih slučajeva toliko, što se može. Da tako mora biti. Kada je riječ recimo o historizaciji, recimo lijepe književnosti, beletrizaciji historiografije, onda u svakom slučaju jedno od prvih djela koje mi pada na ovo mjesto, ako govorimo o našem prostoru i vas, o vama kao koji ste danas govornik, onda je sigurno riječ u prvom redu o romanu Duh u kamenu. Mene zanima, po mome su to jedno od vaših najbolje napisanih dijela, možda sam i subjektivan kao Puljanin, ali ne mislim da je samo to presudilo u toj mojoj recepciji osobnoj. Okosnica romana je izgradnja Pulskog amfiteatra, no i mnogo širi sadržajni svijet ove knjige. Zašto ta golema, ali jako ljudska, topla, koliko i refleksivno zahtjevna tema? Osobito glede odnosa umjetničke kreacije i vlasti, mislim da je to u biti poante, recimo u tome odnosu ili jedna od poanti odnosu vlasti i kreacije, mašte i nekih stega. Zašto baš ta tema i vaše iskustvo autorsko u odnosu na ovu knjigu? Ovo je impresija prva bila, prvi snažan dojam, samo ovo zdanje ovdje. U blizini, da. Arena. Pa onda njezin kontekst povijesti. A onda isto tako da se umeli su se one teme koje su iz neposrednog života, uglavnom bile već odrađene. I sada dolazi nešto gdje dolazi ozbiljnije proučavanje, studiranje tih stvari, a uvijek jasno s ovim prvim impulsom da se on ne izgubi. I ja sam tu knjigu pisao prilike nekoliko, najprije bili su neki tekstovi nastali za koji sam mislio da takvi ostane. Prethodni tekstovi o ovom zdanju tu. Ali poslije dolazi vrijeme proučavanja, ali bih htio reći za iskustvo književnika, to je moje čisto iskustvo ovako, pa mislim da je općenito i književno iskustvo. Kad dolazi vrijeme proučavanja, daleka vremena, daleki prostor i sve ono što nije čovjeku najneposrednije dano kao životna zbilja, kao ambijent, onda iz velike svote tekstova koje čovjek proučava, dolaze samo trenuci kad je nešto zaživi. Takvi se odlažu posebno. I opet materijali, ništa ne bi bilo od toga, mislim reći, da čovjek savršeno zna tu povijest, kao povijest. Ali ako on prema njoj nema neki odnos, iskustveni odnos, da je zaživjela za njega, da se pretvorila u jezik, u jezični čin, u sliku živosti, da on sad to sa svojim neposrednim vizijom, prvom vizijom svojom, ujedinjuje ono, ne znam koje vrijeme, daleko ili tako dalje. I to je vrijeme prožimanja iskustava, osobnih i onih, tako da zapravo se vidi da su vremena
glede čovjeka, vremena su uvijek ista, samo se kostimi mijenjaju. U tom smislu sam da sugerirao u jednom prethodnih pitanja, da smo nekako ispravne vremena, znači to na neki način jesmo. Uzmem sada u ruke Admirala, znači roman koji je to objavljen sad već u ovom stoljeću našemu, sad smo dali knjigama u vremenu prošlo. Zašto baš Admiral, prvi hrvatski admiral Janko Vuković, plemeniti portretverski? Znate, prvo... Naravno, ne samo iz zavičanih razloga. Ali dođe taj kapelje, one njegove, na groblje mornaričkom tu, gdje se spaja kopno iste i blizina mora i tako dalje. Ta kapela sa sudbinom čovjeka, naprosto čovjek to teško može reći zašto. Tad je to počelo isto. Kao na primjer i ovo građevine. I onda jasno, a to su velike teme, znate. To su naše velike teme. Jesmo Rimsko carstvo, to je Rimsko carstvo, ovdje Austro-Ugarsko carstvo i to carstvo pada na kraju, fokusira se sve na Virigu Pulu, Virigu Sunitis, Janka Podkapelskoga, Vukovića Podkapelskoga i samo još jedna treća velika tema, to je bila onda kada velika generacija, ne pojedinačno, nego kao generacija nastupa, to je onda... Ja to doživljam, znate, voli se prostite, možda osobno, kao jednu trilogiju. Znači, 60-70. godine prošloga stoljeća, ova treća cijelina, treća tema, je tako? Treća tema? Da, recite. Mislite na vrijeme Hrvatskog proljeća, neposredno prije njega? To, jer mislim, za moje viđenje, to je bilo jedno carstvo rimsko, pa je jasno bilo puno vremena, onda je bilo jedno veliko isto Austrija, mislim, kad je Pula to u pulziranju svome povijesnom, kad je nadoživljavala svoje uspone, poslije padove i tako dalje, i na kraju jedna generacija zauzimlje sve životne pozicije, da stvori kulturu i to ne više tradicijsku, nego da stvori kulturu urbanu, da stvori novu. To je velika odgovornost, veliko breme, ali to je primano, čini mi se kao veliko unutarnje zadovoljstvo. I tako da doživljam ovo kao neku trilogiju u kojoj je najprije to antička Pula, a vi ste to i lijepo napisali u Jencu. Zatim Austrijskog carstva i na kraju uspostava jednog novog svijeta. Zvijezdana Bočana. Da, treći dio recimo te trilogije, kako sam i ja to shvatio, Zvijezdana Bočana. Knjiga uz imao časti urediti. Negdje sam na kritika na jednom mjestu bilježe da su Zvijezde nad Bočanom vaše najčitkije prozno djelo. To je relativno, to pitanje ne bih ulazio, no nije nimalo relativna pojava Ive Borine, glavnog protagonista djela. Pa onda porazgovaramo malo o takozvanom praliku, kako ste vi to napisali za ovu knjigu, na temelju kojeg je nastao spomenuti protagonist. Dakle, pralik, profesor Mario Kalšić, pokojnik, alias Ive Borina u ovoj knjizi. Koliko vam je odmak od pralika, dakle, transponiranje te jedne stvarnosti u stvarnost književna medija, pomoglo da izvornu stvarnost lika i djela umješno i zapravo još naglašenije istaknete, to me zanima. Jer ste i sudionik jednoga vremena, i protagonist, i autor, i prijatelj, moralo biti
zapravo proželo se mnogo sretnih i manje sretnih okolnosti s jedne strane, a s druge puno izazova za pisca, dakle treba puno odmaka treba, mnogo odmaka treba imati, na više razina da bi se tako jedno djelo napisalo. O tomu me zanima, naravno i Mariju Kalčiću kao jednom znamenitom puljenom istrajnu prošloga stoljeća. Da. Naime, oprostite, ni ta knjiga nije čak u ovome prostoru za koji je prvotno i prvenstveno napisan ili iz kojega je niknula nastala, nije našla nekakav odjek. A tematizira jedno bitno vrijeme, mnogo je živih još sudionika toga vremena. To je zbog toga što ljudi imaju svijest, jednu svijest i nisu izašli iz tog kruga. Teško izaći iz okoštalosti mentaliteta. To je najteže, to je najduži put. I mnogi koji su sagrađeni jednoslojno, oni to ne prihvaćaju. Samo zbog nekih stvari, zato što nisu slobodni u biti u sebi. Oni robuju jednom idolu. Da. Jednom idolu, ne mislim ja pritom na čovjeka, nego jednom liku, jednom rasporedu stvari i kad je to, onda je u redu. Sudbina cijelog pisanja, ipak zbog toga što sam već na početku 40. godina s jednom stranom, s jednim totalitarizmom bio načisto, zahvaljujući nekim okolnostima, izvanjskim isto, a i prionljivost svoje valjda. A s drugim totalitarizmom 49. Znači, unutar 40. godina oba totalitarizma su za mene, kako bih rekao, nisu više bila moj svijet. A ljudi koji pripadaju jednom ili drugom, onda oni hoće samo u čistom stanju jedno ili u čistom stanju drugo. A to nema. To život ipak malo drugčiji. Ja sam sretan da sam mogao izaći iz svoga vremena. Nikad čovjek ne izađe baš posve iz tog vremena. Postoje neki repovi koji se vuku malo, ali u biti duh je slobodan da vidi stvari kakve one bliže malo kako one jesu. Možda nikad ne vidi baš sve, to je veliko pitanje i filozofsko i književno i tako dalje. Ali ta dva totalitarizma, ljudi robuju, još uvijek kod nas mnogi ljudi robuju jednom ili drugom totalitarizmu. Mariju Kalčiću, ono ste ili Da, to ste me pitali. To je bio prijatelj i znate, nešto je bilo i u zajedničkoj sudbini. Približna životna dob i kako je to od Gočana, on je tako se Španina, on je drugi tako tu. Postoje neke bitne dodirnice u tom pogledu i u iskustvu i rastu duhovno. I onda, Bože moj, ovdje sam otvorenih očiju, otvorena duha, motrio svijet i nosio ga u sebi i vidio da je to jedno presudno vrijeme za intelektualni krug, za stvaranje jednog sloja ovdje definitivno Hrvatske koji u povijesti se tada inaugurira. To je bila presudna uloga Marija Kalčića. Napisali ste da nije ostalo djelo, odnosno nije ostalo djelo za njim, ali zapravo jest u djelima drugih. Da. I da je zapravo nastradao, da je zapravo nestao uslijed spleta vrlo nesretnih i teških okolnosti. Da. Inače društvenoj klimi toga doba. Da. Možete li to prokomentirati? Pa jest, on je trpio to, ali eto,
ko to zna, Boris, ko to zna koliko je čovjek sposoban da trpi, koliko. I osobno je bio čovjek nesretan biti, obiteljski isto tako. Ali je bio i sretan, imao tako krasne trenutke života, tako da to je teško uopće stopni gledišta. Znate što, znate kako, on je bio za pulsku sredinu ono što je bio Črnja za cijelu istarsku sredinu. A budući da je Črnja ipak dolazio i odlazio, a ovaj je bio vječno tu i mislim moja se, kako bih rekao, duhovnost više povezala s ovim što nastaje baš evo plija iz samog tla. Pri čemu ne kaže da ono ne plija iz tla, samo na jednoj drugoj razini, na drugi način postavljeno. Prema tome, mislim da bi se tu mnogi ljudi mogli prepoznati u Ivi Borini, jer kao što je Mario Karčić mnogo više nego Ivo Borina je opet na neki način mnogo više nego Mario. Prema tome, u to se ne bi sada mogao upuštati, ali uglavnom to je pralik je doista samo znate, toliko je života jednog čovjeka, toliko je života, toliko obilje, toliko bogatstvo, svaki život, da on ne može poslužiti ni za što sav u cijelosti, nego može samo nekim svojim sastavnicama može poslužiti za jednu ovako književnu projekciju, za duhovnu projekciju i tako dalje. Hoću reći, preklapanja nema između živa čovjeka i književnog lika. Naime, preklapanje ima dijelom, ali ovo je duhovni čin, ovo je životni čin. Prema tome to je teško, ali svakako postoji neko mjesto gdje se to sve sažinje. Da, stalo mi je spomenuti u ovom kontekstu, bez potrebe da ništa komentiramo. Spomenuti još jedan zahvalan pralik koji bi doista mogao iznjedriti s perom u dobrim rukama i s čovjekom s pravim mislima, recimo, zanimljivo djelo, poput rečenoga, recimo Ive Rudane, tako osnovna je zacijelo. Zahvalan pralik, ja bih rekao. Tamo su ljudi koji su prerano otišli, ostavili su velikoga traga, prerano su otišli, drugčije bi ova sredina bila da su poživjeli. On je imao drugčiju nosivost. Ive Rudan je imao drugčiju nosivost. On je imao drugčiju nosivost, a Mario ima drugčiju nosivost. Ali stalo mi je reći da bi drugčije bila ova sredina da su poživjeli. To je sigurno. Evo, posljednjih poldru desetljeća, 15 ili godina, od sredina 90-ih na ovamo, po mojoj skromnoj ocjeni, ja smatram da ste napisali svoje najbolje stranice. To što baš Seneca i Aristotel u vašim prozama, ili gledajući se etičke točne gledište ili filozofske u general u cijelini, zašto baš one? Aludira naravno na Duhu Kamenu, već spomenut, i izvrstan roman Tuđi među svojima, kojima ćemo nešto malo kasnije, gdje ste, ja mislim, baš u tim dijelima dosegli apogej svoga dosadašnjeg stvaralaštva. I jer sam više kao temeljito i mislim, kad već razgovaram s jednim od važnih svojih interesa književnika, ne samo posebno samo istakno, onda mi je stalo da zvuči što više na površinu, pa je onda, zašto baš te dvije gromadne pojave zapadne civilizacije općenito? Zašto, na primjer? Seneca i Aristotel. Znate, on je u to vrijeme koje za Duhu Kamenu vrijeme to bilo, samo vrijeme to kronologija, a ne samo kronologija, nego i onda, znate, afinitet je to čovjek i ne da zašto baš to bi teško bilo, jer nema racionalnih razloga dovoljno zašto bi to baš bilo. A zašto tamo Aristotel?
tuđim među svojima. Tuđim među svojima, zašto Aristotel? Pa znate, ja sam predavao i filozofiju, mislim Aristotel je sintetičar duhovno, on je na vrhu sistematskog razdoblja grčke filozofije i on je sve prethodno upio i učinio sve iz Platos i Platona, na čemu se kasnije kršćanstvo temeljima i cijeli prva 1000 godina je bila možda platonizma, poslije aristotelizma, sa smjenama i tako dalje. A zašto baš Aristotel? Pa valjda po nekoj slutnji da je možda najpogodniji za ono što se htjelo reći cijeli tekst. Tuđim među svojima, tiče se Aristotela, ono tiče se i vas. Jeste li se kad stvarno, vjerojatno jeste, to zanima me sadržaj toga osjećaja, ili preneseno tako osjećaj, tuđim među svojima, možda se još tako osjeća, tome i među svojima, pod navodnicima i svojima bez navodnika, a ne samo o tuđini, tako? 1000 puta. Možemo li reći, bez obzira na taj osjećaj koji se ponavlja, kažete, koji vas prati, da ste čovjek sada i konačno s dvama zavičajima, da niste postali tuđinom u Velebitskom Podgorju, dakle u podvelebitskom kraju, dakle ste došli i otišli odavno kojemu se vraćate redovito i da niste ostali ni postali, da ni više niste tuđinom u Puli, odnosno u Istri. Jeste li vi sad, imate u sebi osjećaj te nekakve sinteze, ta dva podneblja, dvaju zavičaja, ili još uvijek dijelite nakon to u sebi ili vas to dijeli nekako neka različnica postoji? Gotovo ne mogu, znate što? Ima jedna razdjelnica, ali ima jedno zajedništvo. To je čovjek je slojevit. Znate, ali inače ja sam kao svoj živi zavičaj koji sam gledao, osjećam to od granica Slovenskog primorja, je jezik, jasno, jezik je čovjek domovina, pa tamo recimo do negdje početak Dalmatinskog kruga. To sve te planine, najbliže i tako dalje. Prema tome, to je dom, to je zavičaj. Ali znate, to je jako slojevito. Na kraju krajeva, jer što čovjek osjeća zapravo kao svoje? Cijelo nebo, cijeli svemir, pa onda cijeli svijet, ovaj mali, zemaljski, pa onda recimo svoju domovinu, pa onda unutar te domovine nešto, pa na kraju se sve svede na jedno pretkućište. Znate, ako ćemo pravo, znate, da budete ležeri, da budete onako pri sebi posve, a to otuđeno, znate, ima i nešto u tome, znate, kad nije sred dotis skučnoga praga. A po drugoj strani, a nesretno je biti vezan za kućnog praga, isključivo vezan za njega. I čovjek dobiva i gubi, kamo god išao. I dobiva i gubi. A što se tiče ovoga, mogu vam još samo reći ovo, da bude možda bliže istini. Ne steknete posve nikada drugo, a izgubite prvo. Dijelom izgubite prvo, a dijelom ne stečete nikada ono drugo. Drugi zavičaj, recimo. Prema tome da ste onda Pa to je to prilike, da. Kad smo govorili o knjizi Usklične blagosti, sada tužim među svojima, nekim dijelom, sad ovisi i o izdanjima, tako i dijelom, u strukturi povezuje upravo ona cijelina zagubljeni s ogledom u naciji. Taj ili ti prozvani seistički uradci, čini mi se,
za vas su posebno značajni kao potreba za odašiljanjem poruka i pouka, pa i kada je zato trebala hrabrost u nekim vremenima i nije se bilo uputno na taj način isticati. Zanimljivo ste ih, koliko znam, barem 2 puta uvrstili u dvijema svojim knjigama koje sam spomenuo. Inače, kao mudar i suptilan promicatelj, osim estetskih i domovinskih, nacionalnih, tradicionalnih vrijednosti, takav ste bili učitelj. Dakle, riječ bila o tome svom intelektualnom angažmanu. Dakle, u odnosu, rekli sam malo prije, jezik je dom čovjekov, domovina čovjekova, u tome angažmanu. Da li ste, mislite li da ste kao sveučilišni profesor, kao pisac na tome tragu, imate li još to nova reći ili ste uvijek zagovarali isti stav, istu poziciju, dakle, promicanja duhovnih vrijednosti svoga naroda, svoje kulture, svoga jezika? To me zanima. Na ono prije bih rado odgovorio da niste ni ovdje. Znate, čovjek zapravo koji ako istinski živi život, onda on sa svime gdje živi. Negdje u dubini svoje, on je sa svima, a možda nije samo s nekom površinom. To znači da ne bih rekao da nije i ovo i ono, nego je na drugi način i ovo i ono, a na jedan opet specifičan način nije ni ovo ni ono. Hoćemo li ogled o naciji što reći? Ogled o naciji, zagubljene ogled o naciji. Znate, meni se da i to trebalo napisati. Da je to trebalo napisati, čini mi se. Jer koliko puta je čovjek stana riječ. Jer ponavljam, nešto više kada ste objavili, zato... Da. Pa, to je, mislim da i opse knjige je malo diktiralo. A to je, okolnosti su naišle takve. Takve su okolnosti naišle da je, recimo, zahtijevao i opse knjige to. I drugo, da je to znatnija proza koja ne bi bila onda, koja je bila samo negdje, a izgubljena, ne bi bila ovih 16 knjiga, znate. Prema tome, to je to. Mislim da ne bi to izdvajao posebno zbog toga da kad je 2 put tiskano, da je zbog toga... Mene tematika ga zanimala. Kažete, moralo je, trebalo biti objavljeno. Da. Jezikoslovac ste, rekli smo, među vodećim hrvatskim centrolozima. Sad, književnost za vas nije samo umjetnost riječi, očito jezika, nego ste, po mome opet sudu, skromno vrhunski stilist, jezikotvoran, to bi podvukao nekoliko puta, jezikotvoran, suptilno graditi jezični segment strukture proznog i pjesničnog dijela, od haiku zapisa do širokih panoramskih proznih poteza. Dakle, rijedak ste takav autor danas u suvremenoj hrvatskoj književnosti. Koliko jezikotvornost može pomoći, a koliko ponekad možda odmoći stilskoj, estetskoj nakani autorovoj i jednako tako dojmu čitateljevu u određenom dijelu koje je u jezikotvoren. Vi ste jezikotvoran i u haiku zapisu. Znate, znanje nikad... Malo teže podnosi. Određeni odnos prema jeziku. Znanje ne može nikad smetati, a umjetnost traži istinski doživljaj u metijeru. Prema tome, znanje neće nikad škoditi, samo pitanje koliki taj potencijal čovjeku da on to oživotvoreno nešto vidi. Šklovski je zgodno podijelio vidjeti i prepoznati. Prepoznati samo, a ne vidjeti. A to jako Heidegger isto izrazito grčki jezik uzimlje kao jezik u kojem je nikla filozofija. Jedno posebno iskustvo, pa kad se prevodi grčki na latinski, onda je prevedeno samo u neke gotovo kao ljušture, a nisu imali Latini to iskustvo velika i tako dalje. Prema tome, znanje samo po sebi neće nikome škoditi i zato pisac bi što više znanja to bolje, ali pitanje je samo koliko se znanje pretvori u iskonsko viđenje.
koliko se znanje pretvori u to da čovjek s radošću zorno nešto uobličuje. A koliko je ta moć da zorno s radošću duhovno uobličuje baš na taj način, a tomu znanje niti škodi, niti mu pomaže. Mislim, bit će da prije pomaže, ali neće pomoći. Može čovjek imati golemo znanje, ali ništa od njega ne može u smislu književnom reći, umjetnički ne može ništa reći. Prema tome, to su duše, sad da pitate koliko može stati jedan život ljudski, jedno i drugo. Ne, samo iz toga što je u poklad hrvatskog suvremenog jezika književnog ušlo i vi ste tomu doprinijeli, neke su vaše riječi jednostavno primljene poput izdomnika, izdomništva i tako da nekomu se može činiti da je to svatko može domisliti tako nešto, ali ne može. Da je sada, dakle, odnos prema jeziku je jedno, a jezik u funkciji književnog teksta je nešto sasvim drugo. Točno, pa to je sasvim drugo. Jedno je, drugčije čovjek piše, drugčije čovjek skuplja materijale, drugčije se odnosi prema stvarima i drugčije traži tamo traži meta jezik točan, nazivlje i tako dalje, a ovdje radi tako reći, iz gola života. A ne iz gola života koji se pretvara, transponira u duhovni čin, ako jest i gdje jest, recimo. Recimo, pratite li suvremenu književnost domaću stranu, što čitate? Što mislite o takozvanoj pravocrtnoj, uprošćenoj, stvarnostnoj prozi poeziji, kako danas to kažu ovi mladi kritičari i pisci, kaže pišem stvarnost, što bi to znači. Koja vlada to ljestvicama najčitanijih naslova, ne samo u Hrvata, to je svjetski trend, u koji ide jeftino dosjetkarstvo, psovka, ružnoća, obvezatno. To danas prevladava, moram priznati, da. Jučer sam čitao Lotrijamona, u novom forumu, ponovo. To je strahota. Ja se s tim ne mogu suglasiti nikako. Naš riječki književnik Rudi u tom jako tipičan, dakle, oni Kamova nasljeđuju, ali ne više Kamova vrlo kritički, kako ste nastupili da ne sreća, što je bilo zapaženo za njih. Pročitao sam, recimo, puno, 150 valjda kritika Mrkonjićevih, ono obsežno. Eto tako. Pišete li upravo što trenutačno, malo odškrenite nam tu svoju radionicu? Radite li što novo? Na putu je, recimo, jedan roman i jedna zbirka. Da. Plodni u ovom razdoblju. Ja ne znam šta, hvala Bogu. Neki misle, kaže, znate što, kad je pisao, ko je to Ante Petreć napisao, da je pisao Topus elegije, Nazor. Pa kaže, staraško natezanje i danguba. Ja se uvijek toga bojim, znate. A osim toga da vam pravo kažem, recimo, mislim da je isto tako promašaj bio mnogih naših pisaca ovih novijeg vremena, da su u visokoj dobi napisali zapravo, ali da to nije više na razini onoga što su nekad pisali. Čemu su se afirmirali? Toga se treba bojati, ali se ne treba bojati ako osjetite da neke stvari, da imate neko jamstvo za to. Formalno ste umirovljeni, ili onda u pisanju zapravo provodite najveće dileme, ili možda u šetnjama, što je za vas priroda, kakav je vaš dan, ukratko? Čemu se posvećujete sve? Dan je vrlo jednostavan, ujutro doručak, pa onda obvezna kavica iz tržnice i tako dalje, a onda čitanje. Moram reći da sam mnogo zadnje vrijeme čitao hrvatsku filozofiju. I čovjek misli ovako, kad gleda jako iz daljine, kad gleda iz aviona ili ne znam što, da mi nemamo filozofije. Ali koliki je napor uložen u to? Mi imamo danas ustanove, imamo imena, imamo i u prošlosti, recimo Hermana, Dalmatinac, ali zapravo Istranin je.
tu je prvi. Da, o bitima, Da. de essencis. Pa onda, Čujte, Petrića, pa recimo, Moj značan filozofski časopis, filozofski krug, mlađeg filozofa. To. Nedavno sam čitao isto, recimo, klasični njemački idealizam, ponovo, i Hegela i Kanta, sve tri kritike. Odlazak u Zagreb na sveučilište na filozofski fakultet. Želio bih malo od vas čuti o ozračju na tome fakultetu 50. godina prošlog stoljeća u Zagrebu tada, o vašim profesorima koji su vam ostali u posebnom sjećanju, zašto, možda o kolegama koji su se poslije u kasnim desetljećima istaknuli po nečemu koji su možda poznati široj javnosti. Osim toga, to je i sveučilište na kojem ste kasnije i doktorirali. Posebno se sjećam profesora Jonkea. On je jedna od mojih najljepših uspomena i onih veza u zajedničko duhovno ozračje, svjetlosno. Dakle, profesor Jonke za vrijeme fakultetskih studija. On je bio neobično komunikativan čovjek. Naime, u kojem smislu komunikativan? Da je jednako slušao studenta Brucoša kao što je slušao kolegu svoga pozorno i s punim poštovanjem i uvažavanjem. Da, to je kod njega bila jedna ovakva crta i gospodstven duh. To je odlika velikih ljudi. Je, baš je gospodstven bio. Ne samo po onom što je radio, nego kako je živio i kako se ponašao. Onda profesor Ham je bio duhovit, vrlo duhovit, žustar u tome. Onda profesor Hraste kao dijalektolog, sjećam se, jedanput mi je dao zadatak da opišem naglasni sustav zamjenica, osobnih i ličnih. I to sam učinio i predao mu. Onda je rekao zgodno, sjećam se, točno se sjećam, kaže, ova neće biti tvrdnja savršena, da je njihov, naime, kratko uzlazni naglasak njihov, da je zbog toga što je H izostalo. Kaže, to vam nije. A inače, profesor Jonke je krasno predavao isto akcentologiju i mislim da sam od njega već na predavanju naučio 3 vrijednosti našeg naglasnog sustava. Dugouzlazni, dugosilazni i kratkouzlazni i kratkosilazni kao jednu vrijednost. Onda sam to morao u sebi raščlaniti dodatno, recimo dobar, dobra, krotak, krotka, bistar, bistra, pa ovo u ženskom rodu je kratkouzlazni, a bistar, krotak, dobar je kratkosilazni. I tu sam uhvatio i to, tako da mi se činilo sam u tom vremenu već započeo svoju akcentologiju za vrijeme studija. Rekli ste u razgovoru ranije kako ste nekako po, ne slučaju, ali jednome po izboru, reklo bi se, pozivu nekih književnika, onda ste znanstvenik postali silom nekih drugih okolnosti. Ali sada ste spomenuli uglavnom jezikoslovca, ljudi koji su predavali književno, odnosno jezik i tako dalje. Ko vam je književnost predavao? Frangeš je predavao književnost, ali znate, to se malo ovako lelujavo bilo. Najprije Štampar jedno vrijeme, jer je Barac onu godinu nekako umro kad je trebalo nastupiti za našu generaciju. I nama je predavao staru književnost profesor Milan Ratković. Nama je predavao također novu književnost Ivo Frangeš, suvremenu književnost, i rusku književnost Badalić.
Josip Badalić. Dakle, te smo profesore sve imali ovako sreću da su nam predavali i da smo ih mogli slušati i od njih poprimiti ono najbolje, onaj model duhovni, ono što su oni nosili kao ljudi, ono temeljno, kako bih rekao, sinopsis njihovog bića ili kako bih rekao, ono što je znao Črnja reći koji put, gama, da. Tako, a pitali ste me također i za kolege. Joža Skok je onda bio blizak kolega. Još danas dobro razglave i aktivan. Da, tako je, da. Na godini je bio pak moj kolega isto Mladen Kljenak. On je poslije na pravo otišao. On je bio zanimljiv, kako je bilo mnogo ljudi, onda se, znate, kad se upišu na filozofski fakultet, onda su svi pisci. Gotovo svi. Ali Kljenka sam prepoznao kao budućeg pisca. Moram to reći. To se potvrdilo, jeste. I potvrdilo se, da je, evo, ostavio jedan književni trag koji je zanimljiv. Eto, život mu je bio nesklon, tako da nije mogao možda sve svoje obilježje razviti do prave mjere, ali to je to. Recite, studij je bio jednopredmetni, kako se točno zvao? Dvopredmetni studij je bio i pomoćni jedan predmet, francuski je bio u mene, recimo, pomoćni, a glavna dva predmeta su bili hrvatski ili jezik, onda, dakle, i književnosti ovih svih južnoslavenske književnosti i pod B ruski, s ruskom književnošću i pod C francuski. To sam ja osobno studirao. To je moja studijska grupa. Recite, možda malo još o ozračju među studentima ili bilo kakvih debatnih klubova, kakav je bio Zagreb u to vrijeme ili nudio čovjeku iz manje sredine, možda ne ono što sve danas nudi, ali eventualno knjižnice, kažem, kazališta, kina, književne tribine, predavanja, ne znam. Znate, ono je vrijeme bilo vrijeme krugovaša. Ja meni se čini da sam bio malo blizak onda jednom krugu pakla, pa u tome svemu nisam mogao ni najmanje sudjelovati, ali ipak sam pisao. I napisao sam onda priču, to je crticu Oproštaj, koji je prihvatio Fedor Vidas za novela film i sjećam se kad sam išao pitati što je s tom mojom pričicom, da tako kažem. Susreo sam u hodniku Vjekoslava Kuzmanovića. On je onako tamnoputan kao Indijac skoro. I sa zlatnim okvirima, naočalima, pa je rekao ovako, sad pro domu malo može izvršiti, ovo mi je jako dobro. To je bilo zapravo prvo vaše oknjiženje. Prvo, 53. godine ta crtica objavljena, 53. Mi smo ovdje da bismo malo razgovarali, mi smo zapravo usred prirode i da bismo možda malo popričali zapravo o prirodi kao nadahnuću, o prirodi kao elementu, o prirodi što je ona za vas kao poticaj. I ovaj ambijent, dakle, mora, koje je i u vašem prvotnome zavičaju, primarnome, ishodišnome ili pod Velebitskome, toliko snažno kao i ovdje. Rekli ste da imate ovdje dojam zapravo jednog velikog otvorenog mora, gotovo oceana. Dakle, mnogo je prirode u vašem dijelu. Što je ona uopće za vas? I kao poticaj od djetinjstva do danas, kao književni zapravo motiv, i kao svakodnevica koju prakticirate. Zato ste tako vitalni na kraju. Ja mislim blizu prirodi, zato vas to i pitam. Nama je tamo u očima stalno more, a misao na planini. Jer se od planine uglavnom živjelo. Prema tome i more i gora. I obala je poput ove kamen more. Poput ove ovdje. Malo
biste htjeli čuti nešto možda o pejzažnosti. Krajoliku. Jer zapravo život s prirodom intenzivira se u ljudi koji s ljudima imaju poneku poteškoćicu. Tako da onda mogu doživjeti cjelinu sebe i svijeta možda samo u krajoliku. Priroda nam ponekad kao Nije. utjeha, Da. kao prijatelj. Da. neki nadomistak, Da bi nije grubo barem rečeno. toliko stekao čovjek temelja u sebi da bi ponovo došao. Ono punjenje baterija, što se kaže. Da, jest punjenje baterija, ali prethodno bijeg. Jer ako osjetljivost čovjekovu malo izrani grubost i surovost ljudi, onda će on će se okrenuti krajoliku, pejzažu, prirodi i nikad ga neće izdati trave, treperenje se, klucanje lišća, to ga neće izdati. Vi se često utječete prirodi, što bi onda to značilo u odnosu na ljude? Znate, Na čovjek je Na cilj, tragu ovoga što ste čovjek rekli. je krajnji cilj i čovjek je početak i cilj, ali ako čovjeka previše nekim očitovanjima ljudskim, ako je previše čovjeka, onda se priroda doživlja kao zaklon. Da je isto tako ljubav prema krajini. Mulan je rekao pejzaž selom. Krajolik je čovjek. To znači što čovjek vidi u krajoliku, što iz njega crpi. Ja osobno mogu reći da sam iz njega crpio i mir, i zdravlje, i sigurnost. Mnogo puta kad je s ljudima bilo poteško. Pa bili oni susjedi, bili oni ukućani, bili oni iz javnosti, iz šireg kruga. Zaključno, kada biste u tri riječi, polovično rečeno, trebali definirati prirodu, kojim biste riječima, što vam sad pada prvo na pamet? Odredili. Priroda, teško je to reći. Sve što čovjek živi, to je skoro nadprirodno. Sve što čovjek živi. I možda je on samo u nekim temeljnim odrednicama usklađen s prirodom. Na primjer, čovjek ne zatječe nigdje dom u prirodi, on ga izgrađuje. Pa ni duhovnu okolinu, on je stvara. Ali protiv prirode se ne može i besmisleno bi bilo. Samo u čovjeku ima i nešto nadprirodno. Bolje da to bude nego neprirodno. Hvala lijepo.